Republika Hrvatska je službeno i dobila svog drugog predsjednika od stjecanja neovisnosti. Novoizabrani predsjednik Stjepan Mesić svečano je jučer prisegnuo pred predsjednikom Ustavnog suda Smiljkom Sokolom i time i službeno preuzeo predsjedničku dužnost. Mesić je svojom čašću prisegnuo da će dužnost predsjednika države obavljati savjesno i odgovorno na dobrobit hrvatskog naroda i svih hrvatskih državljana. Obavezao se da će se kao hrvatski državni poglavar držati ustava i zakona, brinuti se za poštovanje ustavnopravnog poretka, bdjeti nad urednim i pravednim djelovanjem svih tijela državne vlasti, čuvati nezavisnost, opstojnost i jedinstvenost države Hrvatske. Predsjedničku je prisegu završio riječima: "Tako mi Bog pomogao." Ceremonijal svečane prisege održan je na prepunom trgu Svetog Marka, povijesnom trgu omeđenom zgradama Sabora i Vlade, te više stoljeća starom crkvom Svetog Marka. Ceremoniji prisege bili su nazočni brojni ugledni gosti iz inozemstva, predstavnici hrvatske vlasti, Mesićevi prijatelji i suradnici, te brojni građani. Posljednja odluka predsjednika Hrvatskog državnog sabora Zlatka Tomčića na privremenoj dužnosti predsjednika države do prisege Stjepana Mesića bila je ona o razrješenju zamjenika i pomoćnika ministra obrane. Na tragu je to reorganizacije koju je kao prioritet najavio novi ministar Jozo Radoš, a koja Ministarstvo obrane tumači kao civilnu instituciju. Dužnosti su razriješeni i umirovljeni pomoćnici Miljenko Galić i Vladimir Zagorac. Zamjenik ministra Krešimir Ćosić, kao i trojica pomoćnika Ivan Tolj, Marinko Krešić i Ante Gugić, koji ostaju u djelatnome vojnom sastavu, bit će sukladno činovima raspoređeni na nove dužnosti. Ljubo Česić Rojs karijeru je nastavio kao saborski zastupnik. Nove najbliže suradnike ministra Radoša, prema najavama, idući bit jedan trebao imenovati predsjednik Mesić. Američka državna tajnica Madeleine Albright pozvala je hrvatskog predsjednika Stipu Mesića i premijera Ivicu Račana u posjet SAD-u, koji bi se trebao realizirati do lipnja, te obećala svu potrebnu američku pomoć Hrvatskoj. Madeleine Albright, koja je prisustvovala inauguraciji hrvatskog predsjednika, održala je zajedničku konferenciju za novinare s predsjednikom Mesićem i premijerom Račanom u rezidenciji za visoke inozemne goste u Visokoj. Inauguracija je još jedan velik korak za Hrvatsku, kazala je američka državna tajnica novinarima nakon dvosatne radne večere s predsjednikom i premijerom Republike Hrvatske. Ocijenivši sastanak s Mesićem i Račanom korisnim i važnim, Albrightova je kazala da je impresionirana entuzijazmom hrvatskog naroda. Tijekom radne večere razgovaralo se i o pomoći međunarodne zajednice Hrvatskoj, o povratku izbjeglica, provedbi Daytonskog sporazuma, te suradnji s Međunarodnim kaznenim sudom u Hagu. Još se ne stišala bura oko ulaska austrijske ekstremne desnice u vladu. Tisuće bečkih gimnazijalaca počele su demonstracije. Vrhunac se očekuje sutra, najavljeno je okupljanje gotovo 200.000 ljudi. U znak solidarnosti s Bečanima prosvjedovat će se i diljem Francuske, ali i u Nizozemskoj. Demonstrirala je i grčka mladež, te predstavnici oporbenih ljevičarskih stranaka. Oni su potpisali peticiju kojom traže prekid diplomatskih odnosa s Austrijom. Uskoro bi u etnički podijeljenu Kosovsku Mitrovicu trebale stići dodatne snage NATO-a, obećao je glavni zapovjednik Saveza general Wesley Clark. Kako bi spriječile daljnju eskalaciju sukoba, pridružiti bi im se trebali vojnici Ujedinjenih naroda. I glavni tajnik Sjevernoatlantskog saveza, George Robertson, izjavljuje je da nikakva beogradska usijena glava neće izbaciti NATO s Kosova. Oni će i dalje tamo nastojati izgrađivati pošteno društvo. Tim je riječima George Robertson reagirao na jučerašnji poziv jugoslavenskog predsjednika Slobodana Miloševića da Beograd preuzme nadzor nad Kosovom. Vezano uz i dalje nemirnu Čečeniju, vijest koju objavio Interfax. Ruski tužitelji podigli su navodno optužnicu protiv čečenskog predsjednika Aslana Maschadova zbog oružane pobune. Istodobno najavili su istragu zbog sumnji da su ruski vojnici u Čečeniji mučili i zlostavljali civile. Privremeni ruski predsjednik i neozbiljni kandidat za nasljednika Borisa Jeljcina, i to baš zbog akcija u Čečeniji, premijer Vladimir Putin, odlučio je u hladnom Sibiru početi svoju predizbornu kampanju. Bivši KGB-ovac pokazao je ovoga puta i svoju topliju ljudsku stranu. Posjetio je lokalno sirotište. Ipak nije izostao nadahnuti govor o težnji za snažnom Rusijom. Izraelsko zrakoplovstvo ponovno je napalo ciljeve gerilaca Hezbolaha na jugu Libanona u izraelskoj zaštićenoj zoni. Izvješća o mogućim žrtvama za sad nema. Tisuće Libanonaca, zato su vrijeme na ulicama Bejruta, oštro prosvjedovali zbog američke potpore izraelskim vojnim akcijama. Suzavcem i vodenim topovima, specijalne vojne i policijske snage rastjerale su demonstrante pred sjedištem Ujedinjenih naroda i dopisništvom CNN-a. Nekolicina najnemirnijih uhićena je, no ozlijeđenih ni na jednoj strani nije bilo.
Iranski reformisti uvjereni su u pobjedu nad konzervativcima u prvom krugu izbora na kojima 39 milijuna starijih od 16 godina ima pravo birati 290 zastupnika parlamenta. Izbori su ujedno test socijalnih i političkih reformi predsjednika države Mohameda Hatamija. Odaziv birača bio je neočekivano dobar. Razlog tomu velik je broj ponuđenih kandidata, među njima i žena, što se nije dogodilo davne 79. godine. Francuski režiser Roger Vadim, čovjek mnogih filmova i mnogih ljubavi, pokopan je u Saint-Tropezu na Mediteranskoj obali. Uz mnogobrojne obožavatelje, od nedvojbenog zavodnika, uz udovicu Marie-Christine Barou, došli su se oprostiti njegove bivše supruge. Iza tamnih naočala krile su se tako Jane Fonda i Brigitte Bardot. U subotu će se u Sredozemlju razviti slab ciklonalni vrtlog s toplom i hladnom frontom koji će se premještati na srednji Jadran. Istodobno će prema Jadranu pritjecati i manja količina vlažnog zraka iz srednje Europe. U takvim okolnostima u našoj će zemlji biti umjereno i znatno oblačno, te još malo toplije. Već prije podne, ponegdje na sjevernom Jadranu te u Gorskom Kotaru i Lici, može biti kiše. Kiša će poslije podne padati i u drugim krajevima Hrvatske, osobito u Dalmaciji i Slavoniji. Potkraj dana u gorskim predjelima moguće je i snijeg. Puhat će slab i umjeren jugozapadnjak, a na Jadranu umjereno jako jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će u unutrašnjosti od minus 3 do 2, na Jadranu od 5 do 10, a najviša dnevna od 6 do 11, na Jadranu između 11 i 16 Celzijevih stupnjeva. U subotu će mjestimice padati kiša, ponajprije na Jadranu te u gorskim i istočnim predjelima. Biće toplije i većinom vjetrovito. Na Jadranu će puhati umjereno i jako jugo. U nedjelju i ponedjeljak promjenjivo i sve hladnije, osobito u ponedjeljak, kad u unutrašnjosti može biti kratkotrajnog snijega. Na Jadranu umjerena i jaka bura.